Poštovani ljubitelji glazbe, dragi gosti, draga publiko, dobro večer i dobrodošli na prve Lučke proljetne večeri Festival komorne glazbe. Lučke proljetne večeri, evo, jedna su ideja, želja, inicijativa koja je tinjala već neko vrijeme, evo i danas je zaživjela. To je jedan novi festival komorne glazbe. Naša želja je sve na mene još više doprinijeti onako zapravo bogatom kulturnom životu našeg grada, ali naravno ima velika želja za komornim muziciranjem, da se pritom vodila i promocijom hrvatskih umjetnika, kako izvođača, tako i skladatelja, odnosno hrvatske glazbe. A evo, na tom putu imali smo i veliku podršku, pa i to valja istaknuti. Evo, voljeli bi se zahvaliti svima koji su nam pomogli da organiziramo festival, naročito našim sponzorima, Ministarstvu kulture i medija, gradu Samoboru, UZIP-u, Japan Piano centru, kao i svim ostalim donatorima. I velika zahvala, naravno, velečasnom Josipu Čuligu, bez kojeg ovo ne bi bilo moguće. Nećemo duljiti, nadam se da ćete uživati u koncertima i neka Lučke proljetne večeri početi.